Osječki Kapa centar. Rečeno je to gradonačelniku Krešimiru Bubalu tijekom današnjeg obilaska ove zgrade. Dvije godine ova stambeno-poslovna zgrada u ulici Hrvatske Republike stajala je nedovršena. Unatoč velikom pritisku gradske uprave, najmoprimaca i kupaca stanova da se objekt završi, situacija u tvrtki vlasniku centra Osijek Koteksu to nije dopuštala. Uspjeli smo iznaći sredstva sredinom ove godine da se objekt završi. Tehnički pregled je prošao uz uklanjanje nekih manjih nedostataka, kazali su iz Osijek Koteksa. Objekt se sastoji iz tri dijela, u kojima dominiraju dva tornja, jedan poslovni, a drugi stambeni, dvije razine podzemne garaže u kojima će biti oko 250 parkirališnih mjesta, od toga 70% za građanstvo. Shopping centar namjeravaju popuniti vrhunskim svjetskim imenima. Vrijednost same investicije je 26 milijuna eura. Pola stanova u Kapa centru već je prodano, a isto toliko je lokala iznajmljeno, kažu u Osijek Koteksu, iz kojeg najavljuju kako će do otvorenja početkom siječnja popunjenost biti oko 80%.